Dakle, u naš studij upravo je došao gospodin Marinko Čavara, šef kluba HDZ-a Bosne i Hercegovine u federalnom parlamentu. Dobro vam večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala lijepo. Umorni cijelodnevna sjednica. Pa dobro je. Dobro. Dakle, evo, već smo informirali naše gledatelje. Zastupnički dom parlamenta usvojio je jučerašnje zaključke Ustavne komisije. U njima piše da situacija kada je predsjednik federacije uhapšen nije definirana Ustavom, te da Živko Budimir u aktualnoj situaciji ne može obavljati dužnost. Hoćete nam još malo pojasniti što ovi zaključci znače? Pa mi smo prije svega usvojili, kao što rekli, zaključak Ustavnog povjerenstva. Usvojili smo još zaključak Stranke za Bosnu i Hercegovinu koji su predložili da se formira posebno istražno povjerenstvo koje će istražiti sve okolnosti oko uhićenja predsjednika federacije u ovom stanju u kojem se nalazimo. Isto smo tako zaključili da ova izvanredna sjednica nastavi se dalje zasjedati, a predsjednik, predsjedatelj zaključka doma će ocijeniti kad postoje novi elementi za nastavak zasjedanja. Koliko to sve skupa može potrajati? Pa mislimo da ne može predugo potrajati. Bilo je zamjeranje da imamo danas određen pritvor, evo do sad, do 26. svibnja. Mnogi su iskazali spremnost, ukoliko se potvrdi optužnica ili produži pritvor, da su to novi okolnosti kojima treba raspraviti. U kojoj mjeri se i na koji način na funkcioniranje federacije odrazilo konkretno hapšenje Živka Budimira? Pa evo, konkretno mi u klubu Hrvatske demokratske zajednice smatramo da je ovo dodatno produbljivanje krize. Smatramo da je kriza nastala prvenstveno 17.3. kad se neustavno i zakonito formirala vlast. Dalje se produbila kad se negirane institucije Bosne i Hercegovine strani visokog predstavnika. Ovo je samo nastavak produbljivanja te krize, da imamo kontinuirano kršenje i zakona i ustava i da se to događalo u periodu ove dvije godine. Upozoravali smo to često, međutim nije bilo smisla, svrhe i onih koji su tako radili da ne žele prihvati argumente koje smo govorili. Evo, došli smo u tu situaciju. Nažalost, ova politička kriza nije samo politička, ona se, ponavljam, nažalost, prelama preko najugroženijih kategorija stanovništva Federacije Bosne i Hercegovine. Što konkretno HDZ u ovom trenutku vidi kao rješenje, najbolje rješenje? Pa mi stalno govorimo, mi se ne borimo za vlast, ne želimo ući u institucije vlasti, fotelje i tako dalje, želimo vratiti federaciju u normalne okolnosti funkcioniranja, u ustavne i zakonite okvire i ono što je zabrinjavajuće, znači da ovoj državi, Federaciji Bosne i Hercegovine, strani predstavnik naloži suspendira odluke Središnjeg izbornog povjerenstva, jedinog nadležnog za provođenje izbora i u to svom nalogu kaže bit će tako dok ja drugačije ne odlučim. Međutim, ta odluka je najviše produbila krizu jer je stavila institucije izvan važenja, odnosno derogirala i isto tako je označila da ne važe ustav i zakon, nego samo kako to odluči visoki predstavnik, što jasno pokazuje u kakvoj se poziciji nalazi federacija čitava Bosna i Hercegovina, a svjedoci smo evo da i strana i druga veleposlanstva drugih država formiraju ekspertne skupine kako riješi situaciju u Bosni i Hercegovini kroz određena ustavna rješenja. Prema tome, mi se nalazimo u jednoj teškoj političkoj krizi, u krizi, ustavnoj krizi, jer poznato je da nemamo popunjene suce Ustavnog suda, da imamo 6 sudaca, da jedan sudac u proceduri je, da kažem, istaknut vitalni interes i da nije dobio mogućnost da završi se ta procedura imenovanja. I tako da danas imamo mogućnost po isticanju vitalnog interesa, a nema institucije, odnosno vijeća za vitalni interes u Ustavnom sudu koje bi ocijenilo je li vitalni interes ili nije, prema tome imamo kompletnu blokadu sustava, a s druge strane, ponavljam, imamo odluku visokog predstavnika koji je rekao da suspendira sve odluke koje ne korespondiraju sa njegovim nalogom suspenzije. Sad nekako u federaciji svi to kažu, imamo čudnu situaciju koju nitko ne zna kako riješiti, svaki ima neki konkretno svoj prijedlog. Evo konkretno zanima me vaš stav, odnosno stav HDZ-a, dakle SDP stava da ovlasti treba prebaciti sa predsjednika na potpredsjednike. Kako vi komentirate ovaj stav, je li to za vas prihvatljivo? Ja sam član i Ustavnog povjerenstva, ja sam jučer komentirao, to je danas sam u ime kluba rekao naš stav Hrvatske demokratske zajednice, kluba zastupnika Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine. U Ustavu su tri točke određene nadležnosti potpredsjednika federacije. U prvoj točki se određuju na koji i kada zamjenjuju predsjednika federacije. To je samo u slučaju koji je definirao Ustav kad predsjednik federacije umre, kad je smijenjen odlukom Ustavnog suda ili je konsensusom vlade izglasana situacija u kojoj ne može obnašati dužnost. Prema tome, samo u tim situacijama potpredsjednici mogu zamjenjivati predsjednika, odnosno u potpunosti ili dijelom njegove ovlasti. A to koristeći treću točku u kojoj su ovlasti potpredsjednika, u kojoj se kaže i druge zadaće koje prenese parlament, smatramo da ne može ići izvan okvira u kojoj je definirala prva točka u slučaju zamjene predsjednika federacije. Prema tome, s druge strane, ništa značajno ne bi promijenilo prenošenje nadležnosti na potpredsjednika u ovoj situaciji u kojoj nemamo potvrđenu ili podignutu pa potvrđenu optužnicu i u ovoj situaciji mislimo da
nije vrijeme za tako krupne odluke, da treba sačekati još relevantne podatke, jer smo tražili podatke od suda Bosne i Hercegovine da dostavi zvanične službene informacije o uhićenju predsjednika, jer je interesantno kako sustav Bosne i Hercegovine funkcionira, da se uhiti predsjednik jednog entiteta, a da se službeno informira institucije, parlament, vlada i tako dalje o tom uhićenju. Evo za kraj još jedno pitanje. Dakle, priča o rekonstrukciji izvršne vlasti zaista već dugo traje. Šta u konkretno u narednom razdoblju, konkretno od HDZ-a, možemo očekivati u vezi evo sa ovim pitanjem? Kao što sam već rekao, znači mi smo prvenstveno od početka zalažemo da se funkcioniranje federacije vrati u ustavne i zakonske okvire. Normalno da u ovoj situaciji niko ne može željeti da bude u vlasti jer znamo kako je teška situacija i financijski, odnosno ekonomski, ova kriza je normalno zahvatila sve strukture i federacije, ali prvenstveno moramo raditi i čuvati ustavnost i zakonitost, jer ako to ne poštujemo, onda otvaramo prostora i anarhiji i svemu onome što ne može biti dobro za dugoročno život u federaciji. Gospodine Čavara, hvala vam lijepo za izdvojeno vrijeme što ste odmah nakon sjednice došli u naš studio i svako dobro vam želim. Hvala lijepo. Molim lijepo.